Pozdrav, moje ime je Lidija i evo još jedan video danas, onako spontani, ali inspiriran jednom predivnom pričom. Moje prijateljice od djetinjstva, Katarine, bit ću toliko slobodna pa ću ispričati evo njezino današnje, odnosno putovanje koje je krenulo već tijekom noći. A priča je vezana za upravo tu manifestaciju. Kome se obratiti zapravo za pomoć ukoliko mi ne možemo ili ukoliko nam okolina ne dozvoljava da realiziramo svoje ciljeve, da ostvarimo svoje snove i da budemo ono tko jesmo. Katarina je djevojka s kojom sam odrasla, koju poznajem od svoje 4. godine života. Ona je imala 3 kad smo se upoznali u Pjesku i od tada smo provela velik broj godina zajedno u zajedničkom životu, u studiranju, nakon toga nekoj komunikaciji online. Za njezin 20. rođendan sam je poklonila njezinu prvu avionsku kartu. Letjele smo zajedno na našu željenu destinaciju i u tom trenutku mi smo imali samo 3 dana za provod, takozvani, to je za proslavu njezinog rođendana u gradu u kojem smo studirali. Roditelji su nam to dozvolili i ja sam imala cilj. Znači, moj cilj je bio da mi odemo na tu destinaciju koja njoj bila u tom trenutku željena destinacija, da joj ostvarim njezin san. I bila sam samo fokusirana na to. Usprkos tome što su nam roditelji bili izuzetno strogi, koji nam definitivno ne bi dopustili da odemo na tu destinaciju, znači napravila sam sve u nekoj tajnosti. Nisam htjela tu svoju tajnu, tu svoju želju, taj svoj cilj otkriti nikome. Tajno sam kupila avionske karte, tajno sam sve isprogramirala, tajno sam sve izorganizirala i financijski i vremenski kako bismo stigle zapravo za vikend ondje, kako bismo se provele 1,5 dana i kako bismo se vratili u mjesto odakle jesmo. Kad sam to podijelila s njom, za nju je to bio ovako mali lagani šok, međutim ona vožnja avionom baš i nije podnijela nešto dobro. Dok sam ja, na primjer, gledala kroz prozor, uživala u oblacima i u prekrasnim krajolicima, ona je onako strahovala i jedva je to nekako podnijela, ali u svakom slučaju ona je smatrala, imala je uvjerenje zapravo sve te godine, od te 20. godine do danas, da ima strah od letenja. To je strah od aviona. Obzirom da je sudjelovala na mastermind radionici ove zime i obučavala sam nju kao i ostale polaznike upravo o tom takozvanom izlasku iz zone komfora. Znači, mi smatramo da imamo neke uvjerenja, ali to nismo mi. Za sve ono, ako kažete ja se bojim aviona, ja se bojim vožnje ovdje, ja se bojim pada padobranom jer sam imala nezgodno iskustvo ili jer se nisam osjećala dobro onda, to niste više vi. Vi ste neka druga osoba danas. Vi ste netko drugi. Vi niste više ona osoba koja ste bili od jučer, prekjučer, od prije godinu dana, 2, 20, 50, nije ni bitno koliko. Vi ste neka druga osoba. I ako promijenite to svoje uvjerenje, ako stavite svoj cilj, koji je opet let avionom, kao u njezinom slučaju, i kažete sebi ja idem, usprkos tom iskustvu, usprkos emocijama koje vas prolaze, to jest nju su prožimale, vezane za taj let, to su samo stari programi koje možete promijeniti kako vi svojim koracima, suočavanjem sa svojim strahovima. Uvijek kažem, tamo gdje su najveći strahovi vaši, tamo je najveće rješenje. Tamo je i vaš rast. Tamo je ono što je duša odlučila prije ulaska u ovo tijelo. Da će iskusiti radi one spoznaje koju trebate u ovom životu doživjeti. Ono što nam je, što kažemo, od Boga dano. Što je napravila? Na mastermind radionici odlučila, ja ću letjeti opet avionom. I sad pazite, znate gdje? U Ameriku. Znači, ne samo običan let koji će trajati 2 sata, sat vremena, već let koji će biti s 3 presjedanja, nepoznavanju aerodroma itd. itd. Jutro sam se javila sa aerodroma iz Frankfurta, znači prvi let je završen, uzbuđena, sretna, radosna, ponosna. To je njezin let. Bio to odlazak automobilom negdje ukoliko imate nedostatak samopouzdanja vezano za svoju vožnju, bio to odlazak brodom u prekooceanske zemlje, bio to korak naprijed da bi se ostvarili svoj posao, bilo što. Odvažite se, budite hrabri, jer jedina stvar koja vas sputava je vaš um, nitko drugi. Kad donesete odluku, ono što kažemo, cijeli svemir će se urotiti, ja tako kažem, da se to realizira, da se to ostvari. Ako je ta odluka i ta želja iz vašeg srca, neće biti prepreka, nikakvih prepreka. Jednostavno, po zakonu minimalnog napora, sve će se događati prirodno i sve će se samo slagati.
Ona leti sad za Chicago, znam da će sretno stići na svoju destinaciju, ali to je let ka sebi. To su one trenuci kad mi poletimo. Vrlo često trebamo podršku. Zato kažemo, ako vidite da nemate podršku od ukućana, ako vidite da nemate podršku od prijatelja, nađite ju negdje drugdje. Pronađite podršku negdje drugdje od onih osoba koji su već ostvarili takve ciljeve. Od onih osoba koji imaju iskustva s tim. Od onih osoba koje su napravile neke korake, koje su napravile neke promjene u svom životu. Ako vi želite raditi promjene, poslušajte njih. Poslušajte savjete tih uspješnih ljudi. Uspješnih ljudi koji su uspjeli preboliti neke bolesti. Uspješnih ljudi koji su uspjeli ostvariti neki financijski uspjeh. Uspješnih ljudi koji su uspjeli realizirati i živjeti ljubav u svojim vezama, brakovima. Uspješnih ljudi koji su uspjeli dobiti djecu. Njih pitajte. Ne mislim ništa pogrešno, ali nemojte se onda obraćati ljudima koji nisu uspjeli u tome i koji se konstantno spotiču, jer što ćete dobiti najčešće od njih? Nezadovoljstvo, frustracije i vaš ego i vaša stara uvjerenja će se hraniti dezinformacijama koje vam govore oni, jer oni vam govore svoje mogućnosti, svoje potencijale, svoje želje, svoje uvjerenja. A to niste vi. To uopće niste vi. Stoga, zamislite svoje želje, idite za tim. Cijeli svijet je vaš. Volim vas sve, veliki pozdrav Katarini, nadam se da ćete i vi sami zapravo iz ovog primjera zaključiti nešto, poletjeti ka svojim Amerikama. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!